večer svima, ja sam iz Križivoje. Jednom je neko rekao, ko nije imao šokačkog didu i uz njega odrasto, taj ne može u punini doživiti, shvatiti šta je Slavonija. Ja sam imao tu sreću i o jednom takvom didi govori ova pjesmica. Mojem didi, zašto si sada sklopio oči, umorni dido, u osvit dana? Zar srcu tvome svetno je sada, u polju našem kaka je rana? Marinska cvića kapa po ruci, u čelo glave raspelo staro, po dvoru zgrade u njima blago, koje si cilog života stvaro. Ornice i plug nikada više pružiti neće dugačke njive, sokol i cveta i bujtar stari još samo u mom sjećanju žive. Svinjarska torba na klinu vjesi, nikada nikom trebati neće. Kad si mi iz nje jabuke davo, moje je lice sjalo od sreće. Za Uskrs bi nam šaro šibe, najljepše što bi u šumi našo, na badnjak nudio rakiju s medom i u bol sobe slamu unašo. Pusta je sada avlija naša, žalostan kućar bez tvoga glasa, ko ambar prazan bez zrna žita, kola i orma bez konjskog kasa. Ova pjesmica se zove Krug. Bio on crn il bio bil, bio on mek il bio tvrd, na njem je nečiji znoj, u njem je nečiji trud. Morali smo ga ljubit, kad bi nam na zemlju pao, svaki dan Bogu zahvali što ga je opet dao. Mati ga misila zorom, a otac ložio peć. Krušac je mekan pod uša, znala je majka reš. Još jednu izreku pamtim, što je rekla moja baka. Dok imaš kruva ikaka, ne boj se gosta nikaka. Razne, po meni netočne stvari, su se uriješile kao nekako poluslužbeno mišljenje o Šokcima, a to je da mi više volimo čašu nego snašu, više birtiju nego sakristiju i tako sve što ne valja. Ja i ne mislim da toga nema kod nas, ali ni manje ni više nego u drugim našim krajevima. Ova moja pjesmica je pobuna protiv takvog mišljenja i kaže, nije to slika. Nije ni bircuz, ni vino, ni čuka, nije ni tena, ni novci na ciganskom čelu, nije ni lakomost u piću i jelu, ni kad se tuđa rasipa muka, pa nije to slika zemlje ove. Slika je njena brazda crna i busa izmed noge i opanka, rubina sljetana što zlatu ostavi baka, u ambaru okna puna zlatnog zrna. Slika je njena marva na paši, dvojnice koje čobanin svira, kraj biđa šuma puna žira, lenja kojom polija raši.
matere naše i bake dobre, umirah u sklopljenih, ispucanih ruku, sretno svršiše životnu muku, ostavljajući uvijek pune ormare. Hvala. U večeri šobračke pisme svojim stvaralaštvom predstavio nam se pučki pjesnik iz Strizivojne gospodin Mato Damjanović. Autor je brojnih pjesama slavonske tematike, a neke od njegovih pjesama u glazbi su i pjevaju najbolji hrvatski tamburaši. A pjesmu Strizivojna otpjevat će jedni od večerašnjih gostiju, koji ćemo kasnije najaviti. Molit ću još jedan veliki pjesma za ovaj blog. Kada kažemo da je Slavonija rasjevana i bogata pjesmom, onda trebamo znati da je već Matija Antun Relković napisao da su šokci dobri pivači i od naravi pisnici. Stručno i sustavno zapisivanje i objavljivanje šokačkih pjesama i napjeva započeo je Franjo Ksaver Kuhač, a svojim zapisima nastavili Josip Lovretić i skupljači na terenu. U ovom stoljeću etnomuzikološkim istraživanjima na području Šokarije bavili su se i Slavko Janković, Josip Andrić, Julije Nikoć, Stjepan Stepanov, Josip Vikešević i drugi. Za Vinkovce i okolicu osobito su značajni radovi Slavka Jankovića i Julija Nikoća. O kakvom bogatstvu stvaralaštva se radi, najzornije govori podatak da je Slavko Janković prikupio i u tri knjige objavio 6145 šokačkih pismica lirskih, uglavnom deseteračkih pismica, iako ih je prema vlastitu svjedočenju prikupio gotovo dvostruko više. Drugi promicatelj šokačke glazbene baštine Julije Nikoć kao melograf je zapisao oko 4000 pjesama kova i poskočica. A znajući ove podatke, s ponosom možemo reći da je Slavonija velika glazbena riznica Hrvatske. Iz te velike riznice obogaćuju nas svojim pjevanjem večeras naše pjevačke skupine.